Svake godine 31. listopada obilježava se Međunarodni dan štednje. Stručnjaci naglašavaju puno je razloga zašto se isplati štedjeti. Daje nam osjećaj sigurnosti i stabilnosti. Zatim možemo ostvariti neke svoje životne ili financijske ciljeve. Možemo si recimo uštediti za budućnost, na primjer za mirovinu, ili imati kao fond recimo za neke nepredviđene situacije, na primjer koliko ostanemo bez posla, možemo imati uređenu svotu novca da si prebrodimo to teško razdoblje. Unatoč svim pozitivnim aspektima štednje, statistika kaže čak 25% Hrvata uopće ne štedi. Štedite li vi? Ne. Ništa. Ništa. Zašto ne štedite? Ma nema, ništa. Mislite da je danas moguće štedjeti u ovim okolnostima? Teško, teško. Ipak većina građana odlučuje se na različite načine sačuvati svoj novac za budućnost. Koliko god mogu štedim. Štedite li vi možda? Te kako. Na koje sve načine? Na sve. Na sve. Na garderobe nema ni pojma, niti smisla da bi pomislila da bi nešto uzela. Što imam, imam, nosim dok sam živa i tako će ostati. Dakle, skromno živite? Skromno živim. Postoje različiti oblici štednje, Hrvati se najčešće odlučuju na bankovnu štednju. Neke od oblika bankovne štednje su oročena štednja, dakle gdje opet određeni iznos, oročena određeno vremensko razdoblje. Zatim rentna štednja, to je gdje se veći depoziti oročuju isto, ali uz veće prinose. Svima nam je poznata dječja štednja, dakle gdje roditelji i skrbnici otvaraju račune za svoju maloljetnu djecu, na koje na te račune može platiti bilo ko određeni iznos novca, ali djeca raspolažu naravno kad postanu punoljetna. Popularan oblik štednje je i stambena štednja, dok najveći prinosi dolaze uz onu u zlatu. Postoje štednja dakle u dionice, obveznice, investicijske fondove. To je daleko rizičniji oblik štednje, dakle, ali daje i veće prinose. Tu je potrebno poznavati dakle kretanje tržišta. Osim toga, stručnjaci poručuju bitne su i strategije kako što uspješnije štedjeti. Možda za početak da se krene nekim malim sitnim koracima, dakle da si zadamo neke manje ciljeve, odnosno manji iznos koji ćemo uštediti za kraći vremenski period. Kasnije neke jasnije i konkretnije ciljeve, možda veći iznos za duži vremenski period. Možda da se napravimo nekakav plan ili proračun koji iznos novca želimo uštediti za određeno vremensko razdoblje. Niz savjeta za što veću uštedu nastavlja se. Svakako bi trebali izbjegavati neke nepotrebne troškove, impulzivne kupnje. Ako vidimo neku super akciju, možda da se postavlja pitanje da li nam to stvarno potrebno u ovom trenutku i da li si to možemo priuštiti. Možda da razmislimo i o dodatnoj zaradi, na primjer koliko dobijemo, ne znam, božićnice, regrese ili darove za djecu, da to dobro uložimo, način na koji ćemo mi to potrošiti. I svakako da se razmisli o ulaganju, što nije u Hrvatskoj jako popularno, ali ulaganju dionice, obveznice i te investicijske fondove i da ostanemo informirani.